U prošlome videu sam vam pokazala svoj novi venecijaner i pisali ste mi puno savjeta kako da ga bolje uklopim u sobu, tako da dobrodošli u part 1 uređenja moje sobe, to jest isprobavanja vaših preporuka dok ne nađem ono što mi se stvarno sviđa. Prvi korak je bio promijeniti ovu policu, to nitko nije napisao, ali stara je bila cijela izgrebana, još sam ju bila uzela iz mamine sobe kad se njoj više nije uklapala, a sad će vjerojatno poslužiti na terasi. Sebi sam u sobu sad stavila ovu boje drveta, vizija je kasnije staviti neki okvir na ovu policu pa da da malo života u ovaj prostor. Ono što sam svakako morala napraviti je smanjiti količinu stvari na polici i sviđa mi se kako to sada izgleda. Puno vas mi je pisalo da trebam staviti neke biljke u sobu. I sad, ovo nije baš skroz to, ali bojim se kraj mini staviti biljke jer bi bile pojedene. Tako da sam na prozor stavila ove kao zvončiće i iskreno preslatko mi to sad izgleda. Osim toga, nabavila sam nove jastučnice i prekrivač za krevet. Taj dio mi nije skroz sjeo, tako da još razmišljam kako će to na kraju izgledati. Sretna sam što ovi veliki jastuci konačno imaju jastučnice odgovarajuće veličine, ali sada mi djeluju previše ogromno za moju sobu. Pišite mi u komentare što još da isprobam.